Ja, evo, na kraju, dozvolite, još nekoliko riječi. Zahvale. Dakle, krenut ću redoslijedom koji sam si smislio, odnosno osmislio. Krenut ću od predsjednika Vlade, Andreja Plenkovića. Njemu se zahvaljujem na svoj podršci, suradnji, koja je bila zaista sjajna, otvorena, konstruktivna. Spomenuo sam primjer porezne reforme i prvih proračuna, ali zapravo to se može reći na polju javnih financija de facto u svim fazama i u svim segmentima i dijelovima. Zahvaljujem se naravno i njegovom prethodniku Tihomiru Oreškoviću. Bili smo skupa u Vladi nekoliko mjeseci, a isto tako se zahvaljujem i svim kolegicama i kolegama, bivšim i sadašnjim ministricama i ministrima. Znam da nije baš bilo lako sa mnom. Priroda mog posla, ne priroda mene kao osobe, ali mog posla i moje funkcije, da morate biti ono kontraš, jel? Dakle, to ja volim reći ovako, u pravilu prije što oni završe svoje pitanje ili rečenicu, ja sam već rekao ne. Ali evo, trpili su me, hvala na tome, između ostaloga. Nije bilo lako, ali mislim da smo to napravili na jedan pravi način, a isto tako im se zahvaljujem svima, i predsjedniku Vlade Plenkoviću i svim članovima Vlade, zapravo svih ovih godina, ovi svi rezultati o kojima sam sada govorio i koji su između ostaloga došli do toga da zaokružim priču prioriteta, ciljeva i smjerova, to je plod zajedničkog timskog rada Vlade Republike Hrvatske. Zahvaljujem se naravno Hrvatskoj demokratskoj zajednici, HDZ-u. Ja nisam nikad postao formalni član HDZ-a, ali isto tako da me HDZ nije predložio, ne bi ni bio ministar, kao što ne bi niti nosio listu dva puta na izborima. S tim u svezi naravno da se moram zahvaliti, zahvaljujem se naravno jako, građanima koji su mi ukazali povjerenje što formalnim glasanjima u petoj izbornoj jedinici, ali zapravo svim građanima Republike Hrvatske svih ovih godina na podršci, na svem onome što je, ja mislim da je naša glavna i zadaća i uloga zapravo odnos prema građanima. Građani su u cijeloj ovoj priči jedini i najvažniji. Zahvaljujem se svima vama svih ovih godina na kvalitetnom, na objektivnom, na, ja bih rekao, konstruktivnom dijalogu i odnosu koji smo imali. Ja sam svoju funkciju uvijek shvatio da je ona ja kao javna funkcija ta koja morate biti pred kamerama, morate odgovarati na pitanja. Nastojao sam biti uvijek dostupan. Ono što volimo reći, kvalitetan sugovornik, da slušam i poštujem pitanja i da probam dati najkvalitetniji mogući odgovor, koji opet ponavljam, nerijetko je bio vrlo dugačak i iscrpan i sveobuhvatan. Kao što je ovo moje današnje ugodno obraćanje. Ja se nadam da vi negdje žurite, pa da će biti manje pitanja. Ne, i na kraju, naravno, obitelj, ali najvažniji. Rekao sam koja mi je najvažnija funkcija. Oni su podijeli najveći teret, red je i vrijeme da im se odužim. Evo, hvala. Ovo je moja Vlada, bit će i ostaće, želim im sve najbolje. Hvala vam. Sve ovo vrijeme sam duboko svjestan svih ovih, ajmo reći tako, izazova. I rekao sam da nisam odluku donio preko noći, nisam ju donio laka srca, upravo zato što sam uzimao u obzir i sve ove elemente o kojima smo govorili, pa između ostaloga što vi ovo dobro govorite. Ja mislim da slučajno imam neki angažman. Dobro, ako je pitanje nekakvih međunarodnih institucija, on je do sada bio manje više prihvatljiv, jer ne kosi se sa nekakvim pravilima i regulama, neki drugi angažmani, tu smo na neki način granični. Dakle, uz te neke zakonske ograde, imam i neke svoje, ajmo reći tako. I vjerujem da je i reakcija mnogih ili nekih ili nekolicine, kako god to definiramo, takva da jesam ili nisam uvjerljiv. Ali to je fakt, to je činjenica. Ja zaista krajnje iskreno govorim ovo što sam rekao, da u ovom trenutku nemam nikakav angažman. I onaj dio što se tiče, što smo si definirali, što sam malo prije rekao, što je pipljivo, ali ono što čovjek osjeća u sebi. Vi znate da u situaciju koja sad dolazi, ružno vrijeme, energetska kriza, inflacija,
a ostaje za nas vrijeme jeftinog novca. Ovo djeluje kao da odlazite prije nego što bi se možda vaš CV mogao uprljati s realnim okolnostima. Kao bijeg recimo? 6,5 godina sam ministar. U 6,5 godina imali smo i lijepih i manje lijepih ovoga okolnosti i događanja. Sada nešto od toga dovoditi, ne umanjujem i ne uzimam vam pravo da nazivate to i vi i bilo tko drugi različitim terminima, uključujući i nekakav bijeg ili slično, ali mislim da sam pokazao da nije to u mom habitusu kao tako. Zanima li vas, brine li vas što će se recimo događati iz vaše perspektive sa Agrokorom sada kad više ne budete na političkoj funkciji? Ja jako dobro znam i mislim da smo cijela javnost i cijela država je dobrim dijelom upoznala. To je trajalo preko 14 sati samo na saborska rasprava, a danima su trajale te rasprave o mojoj ulozi u Agrokoru. Koju ću odmah reći, kao i ova funkcija i kao neke prethodne i buduće, radio sam posao najbolje što znam, u punom kapacitetu, časno i savjesno.